Tako se u zvuke fanfara drevna Tarska kula simbolično ponovno vratila u mjesto koje je po njoj dobilo ime. Ne i u svojem izvornom obliku, jer je 1392. bila uništena u požaru, no sada je njena stilizirana replika postavljena na sjevernom ulazu u mjesto. Sam kip ima 3 metra 20 cm, onaj ispod dio je 1,20 m, znači 4 metra i po visine. Ostaci stare 15 metara visoke kule Turis još uvijek postoje na stanciji Blek, gdje je u srednjem vijeku bilo mjesto Stari Tar. Ova je kula izgrađena u 6. stoljeću za vrijeme bizantske vlasti. Nadzirala je sa strateškog položaja plovidbu oko ušća Mirne. Na svečanosti su se u skulpturu okupili predstavnici iz hrvatskog, talijanskog i slovenskog dijela Istre, a okupio ih je upravo autor skulpture, rođeni Tarčanin koji danas živi u Piranu. Velika mi je čast što danas pred svima vama mogu otkriti dijelo koje sabire našu povijest i nalazi se na našem grbu. Nadam se da će ovo biti poticaj za intenzivniju suradnju Pirana i Tara. Puno kontaktiramo s općinama u pograničnom području i poznam sve istarske gradonačelnike na tom prostoru. Činimo sve da poboljšamo našu suradnju. Upravo je tako i ovu skulpturu zamislio njen autor, jer vrata su na kuli otvorena za sve putnike i namjernike.